Cijenjeni gledatelji, dobro veče. Dobrodošli u novo izdanje emisije Hronika Sana. U sklopu redovnih terenskih posjeta privrednim subjektima, općinski načelnik Fariz Hasanbegović sa saradnicima jučer je posjetio firme Remus Innovation i Final Group kao jedne od najznačajnijih izvoznika s područja Sanskog mosta i direktno se upoznao sa njihovim problemima u radu i planovima za naredni period. Menadžer Remus Innovation, gospodin Johan Kotgaser, je izrazio zahvalnost lokalnoj upravi na ovom vidu saradnje i podrške, te među glavnim aktivnostima za naredni period naveo proširenje proizvodnog pogona za narednu godinu, čime bi se proizvodni kapaciteti Remusa udvostručili u odnosu na postojeći nivo. Za realizaciju ovih aktivnosti općinski načelnik gospodin Hasanbegović je obećao punu podršku i angažman općine u proširenju kanalizacionog sistema prema pogonu Remusa, te angažman u izgradnji novog električnog voda neophodnog za realizaciju ove investicije. U razgovoru sa predstavnicima firme Final Group dogovorena je zajednička saradnja u rekonstrukciji pristupnog puta kroz Lušci Palanku. Posebnu podršku općinski načelnik je obećao u aktivnijem učešću u pregovorima sa ŠPD Unsko-Sanske šume, obzirom da su kao poseban problem u poslovanju navedene nedostatne količine i cijena sirovine plasirane od strane ŠPD-a. Prema riječima menadžmenta Final Group, ukupan godišnji obim sirovine dodijeljen od strane ŠPD Unsko-Sanske šume dovoljen je za svega nekoliko dana proizvodnje, a dodatni problem predstavljaju i nejednaki uvjeti plaćanja za sve proizvođače na području USK. Na osnovu navedenog, općinski načelnik je najavio hitan sastanak sa predstavnicima ŠPD-a kako bi se pomenuti problemi što hitnije riješili. Na osnovu rezultata i zaključaka do sad sprovedenih terenskih posjeta lokalnim privrednicima, zastupnik u Skupštini USK gospodin Sanel Mahić je na redovnoj 26. sjednici održanoj 23. novembra ove godine tražio od Ministarstva obrazovanja, nauke, kulture i sporta USK da poduzme neophodne aktivnosti na prilagođavanju postojećeg obrazovnog sistema, naročito u domenu srednjeg strukovnog obrazovanja prilagođenog trenutnim potrebama tržišta rada. Na području općine Sanski most ovih dana u toku su završne aktivnosti na realizaciji prve faze FERP projekta. Riječ je o projektu Hitni oporavak od poplava, u sklopu kojeg je izvršena sanacija jednog dijela oštećene putne infrastrukture. Nastavak započetih radova očekuje se u proljeće naredne godine. Trenutne aktivnosti sprovode se na sanaciji ceste ulici Musić Azima Ćatića na dionici koja prolazi pored zgrade policijske stanice. Nakon što je skinut kompletan asfaltni sloj, jučer je položen novi sloj asfalta, a u narednim danima uslijedit će uređenje i asfaltiranje trotuarskih površina. Na ovaj način bit će završena prva faza FERP projekta, u sklopu kojeg je u proteklih nešto više od mjesec dana u užem gradskom području izvršena sanacija nekoliko saobraćajnica. Većina radova u ovom projektu odnosila se na obnovu cestovne infrastrukture. Jedan je vezan za izgradnju mosta na Piljaškoj rijeci u mjesnoj zajednici Trnova. U općinskom fondu za komunalne djelatnosti i infrastrukturu općine Sanski most istakli kako spremno dočekuju provedbu i sljedeće faze ovog projekta, te da se u idućoj godini planira nastavak radova na asfaltiranju oštećenih cesta. Podsjećamo, sredstva za pomenute radove obezbijeđena su putem kredita Svjetske banke koji se realizira preko Federalnog ministarstva poljoprivrede, a koja će namjenski biti utrošena na projektima sanacije šteta koje su pričinjene na području općine Sanski most tokom katastrofalnih poplava u maju 2014. godine. Aktivisti i volonteri humanitarne organizacije Dirhem i Sanskog mosta sproveli su još jednu humanitarnu akciju u kojoj su posjetili i uručili pomoć socijalno ugroženim porodicama na području naše općine. Humanitarna organizacija Dirhem podijelila je 20 prehrambenih paketa socijalno ugroženim porodicama na području Sanskog mosta. Vrijednost uručene pomoći je 1000 KM, a ovu humanitarnu akciju podržala je i općina Sanski most iznosom od 500 KM.
Aktivisti ove organizacije su obišli Fajtovce, Naprelje, Kreštiće, Krkojevce, Zdenu, Kruhare i druga sanska sela i naselja. Cilj je bio doći do socijalno najugroženijih porodica koje su se prethodno obraćale za pomoć. Tako su među primaocima pomoći bile samohrane majke, stare i bolesne osobe, višečlane porodice bez novčanih primanja, porodice nezaposlenih, demobilisanih boraca. Kako su nastupili ovi hladni dani, ljudi svakodnevno upućuju molbe za pomoć, prije svega u pomoć u vidu hrane i osnovnih prehrambenih artikala. Zato smo pripremili 20 vrijednih prehrambenih higijenskih paketa koje smo podijelili našim najugroženijim sugrađanima. Ja bih istaknuo ove prilike da je u ovoj humanitarnoj akciji učestvovala i općinska administracija, općina Sanski most, na čelu sa načelnikom gospodinom Farisom Hasanbegovićem, i mi im se ovom prilikom zahvaljujemo. Nadamo se da ćemo i u narednom periodu biti u prilici da zajedno realiziramo ovakve i slične humanitarne projekte, aktivnosti i akcije kako bi pomogli našim sugrađanima. Zimski period je posebno težak za ove kategorije stanovništva jer je davno prošla sezona rada tokom koje su uspjevali zaraditi pokoju dnevnicu, pa je cilj ove akcije trenutačno olakšati njihovo stanje. Porodice su nam se srdačno zahvalile, a naročito su bile obradovane one kojima smo nenajavljeno došli. Nama je bilo drago da smo bili u prilici pomoći svoje sugrađane. Znamo da ovo nije dovoljno. Znamo da su njihove potrebe puno veće, ali ćemo pomagati koliko možemo, te ćemo i u narednim mjesecima pružati pomoć ovim i drugim porodicama. U to ime se zahvaljujemo našim donatorima koji svojim donacijama omogućuju naš kontinuiran humanitarni rad. Ovom prilikom se posebno želimo zahvaliti općinskoj administraciji Sanskog mosta koja je podržala ovu humanitarnu akciju. Nadamo se da ćemo zajedno u narednom periodu nastaviti realizirati ovakve i slične aktivnosti. Uz nadu da će ova i slične aktivnosti naše organizacije bar u nekoj mjeri olakšati svakodnevni život mnogih porodica, i mi upućujemo iskrenu zahvalnost svim našim donatorima na nesebičnoj podršci u dosadašnjim akcijama, istakli su iz humanitarne organizacije Dirhem. Na području Unsko-sanskog kantona počela je kontrola korištenja vatrenog oružja, a tim povodom se oglasilo kantonalno ministarstvo unutrašnjih poslova. U saopćenju za javnost se obavještavaju građani da je na području Unsko-sanskog kantona izvršena preventivna kontrola korištenja vatrenog oružja, odnosno zakonitosti o uslovima nošenja i držanja vatrenog oružja koji su strogo propisani Zakonom o oružju i municiji USK. Prilikom kontrole utvrđeni su određeni prekršaj po Zakonu o oružju i municiji USK, a protiv počinioca pokrenut je prekršajni postupak. Ovom prilikom obavještavamo javnost da je navedena kontrola trajnog karaktera, te pozivamo vlasnike oružja da svoje oružje upotrebljavaju isključivo po odredbama navedenog zakona, da izvrše produženje oružanog lista s obzirom da je važnost oružanog lista 5 godina po istom zakonu, te ukoliko se vlasnici oružja ne budu pridržavali zakonitosti o uslovima nošenja i držanja vatrenog oružja, odnosno ako se ogluše na poziv, protiv istih će biti poduzet sve mjere i radnje sukladno Zakonu o oružju i municiji USK, navodi se u saopćenju MUP-a USK. Na neobičan i inovativan način ukrašeno je stepenište u osnovnoj školi Fajtovci u istoimenom mjestu nadomak Sanskog mosta, te uvijek privuče pažnju svakom posjetiocu ove obrazovne ustanove. U međuvremenu ovo stepenište je postalo poznato i pod nazivom književno stepenište. Ukrašeno je raznovrsnim bojama, a na njemu su ispisani citati iz književnih dijela koja su u vidu lektire namijenjena učenicima. Tako se mogu pročitati citati iz dijela Marka Tvena, Nasihe Kapičić-Hadžić, Maka Dizdara, Žile Verna i ostalih književnika. Prema riječima direktorice ove obrazovne ustanove Zinaide Hadžić, smisao svega je popularizacija književne riječi među učenicima u doba kada su oni u značajnoj mjeri okrenuti novostima informatičkog doba.
Naše stepenište datira iz 72. godine i našim nastavnicima, a i učenicima već bilo je dobro poznato. Trebalo ga je malo obogatiti, malo inovirati i naši nastavnici i pedagog škole su zaista došli na jednu kreativnu i lijepu ideju da naše stepenište obogate ovim lijepim natpisima, odnosno lijepim porukama koje su zaista poučne i nazivima školske lektire koja se koristi za osnovne škole. Ja zaista moram kazati da je glavni realizator te ideje bila nastavnica Hana Šupuk. Njoj je pomagala nastavnica Neira Kljunić, a tadašnji pedagog škole Šerif Cerić je također bio jedan od onih pobornika koji su bili u toj dobroj ideji da se to realizira što prije. Ovo stepenište je već treća godina koje je ovakvo je, koje mami poglede i posjetioca, a naravno naši učenici, pored toga što ga koriste za svakodnevno za odlazak u svoje učionice, svu ovu lektiru vjerujem da su i pročitali, jer ako svaki dan idete i gledate tu lektiru, onda svratite i u školsku biblioteku pa je zadužite i pročitate, i to je sve bio cilj ovog malog projekta, ali u svakom slučaju zanimljivog i vrijednog pažnje, jer niste vi prvi kojima je ovo stepenište ovako zapelo za oko i kojima se učinilo zaista zanimljivo. Primjer iz ove sanske osnovne škole ilustruje kako se kreativno u cilju edukacije učenika mogu osmisliti i oplemeniti neiskorišteni prostori kao što je školsko stepenište. U naredni petak počinje sanski novogodišnji turnir u malom nogometu za seniore. Organizator ovogodišnjeg turnira je gradska dvorana Sanski most. Prijave za učešće na ovom velikom sportskom događaju se primaju sutra do 18 sati, kada će u gradskoj dvorani biti obavljeno žrijebanje parova. Kotizacija po ekipi iznosi 150 maraka, a nagradni fond je čak 9000 maraka. Pobjednička ekipa će dobiti 6000, nagrada za drugo mjesto je 2, dok će treće plasirana ekipa dobiti 1000 maraka. Pored prvoplasiranih ekipa, nagradit će se i najbolji pojedinci turnira, odnosno najbolji igrač, strijelac i golman. Stoga se ovaj put očekuje učešće velikog broja ekipa. Kako nas je upoznao Said Miđan, direktor gradske dvorane Sanski most, već je prijavljeno 15 ekipa iz Sanske i susjednih općina Prijedore Ključa, te Banja Luke, Cazina i Bihaća, a očekuju se ekipe iz drugih općina Unsko-Sanskog kantona. On naglašava da će odziv ekipa biti mnogo veći od dosad prijavljenog broja, jer po običaju mnogi čekaju zadnji dan. Kad je riječ o samom takmičenju, igrat će se po grupama, a po dvije prvoplasirane ekipe iz svake grupe će se plasirati u naredni krug te u polufinale. Zatim slijedi utakmica za treće mjesto i na kraju finalna utakmica. Direktor Miđan ističe da se zbog velikog interesa ljubitelja nogometa u našem gradu ponovo organizira ovaj malonogometni turnir. Cilj je, kako kaže, da mladi igrači pokažu svoje nogometno znanje, a da oni stariji, kao nekada svojim potezima, izmame uzdahe i aplauze publike. Također, veliki je broj onih koji nogomet igraju rekreativno, a ovo je šansa da i oni osjete prava takmičarska iskušenja. Organizator se i ove godine nada velikom odzivu publike. Naime, kao i prethodnih godina, i na ovogodišnjem sanskom malonogometnom turniru se očekuje da mnoge ekipe nastupe sa kvalitetnim i iskusnim igračima koji nastupaju za prvoligaške i premijer ligaške klubove, a u mnogim ekipama će nastupiti i reprezentativci u malom nogometu iz Bosne i Hercegovine i zemalja regiona. Stoga će i ovaj put gledaoci moći uživati u velikom broju uzbudljivih i neizvjesnih utakmica i svakako punio iznenađenja. Cijena dnevne ulaznice bit će 2 marke. Treba istaći da organizator najavljuje nogometni spektakl uz brojna iznenađenja i bogate nagrade za posjetioce. Generalni pokrovitelj turnira je općina Sanski most.
Sve dodatne informacije vezane za predstojeći turnir mogu se dobiti u gradskoj dvorani i putem telefona na brojeve 061 581 850 i 061 436 543. Poštovani gledatelji, pratili ste još jedno izdanje emisije Hronika Sana. Hvala za pažnju i do gledanja.